Dragi knjigoljubci, i veliki i mali, sve vas srdačno pozdravljam. Ja sam Marijana Križanović i autorica sam 9 dječjih knjiga, od toga 7 slikovnica. Danas ću vam pročitati svoju slikovnicu Panda Vanda na Sljemenu, koju je objavilo Hrvatsko društvo književnika za djecu i mlade, ilustrirao Davor Šuk, a pogovor napisao Ivica Kostelić. Ovo je simpatična i uporna Panda Vanda i njezin trener skijanja Jež. Poslušajte njihovu zajedničku avanturu o ostvarenju snova uz veliki trud i napor. Panda Vanda nikad prije na Sljemenu bila nije. Skijašica postat želi, utrkama se veseli. U skijašku školu kreće, rumeni se sva od sreće. Skijanje joj polet daje, pa vježbati ne prestaje. Od jutra do mrklog mraka jedva dolazi do zraka. Visina joj jako godi kad gondola zrakom brodi. Ispod nule minus puca, pomaže joj čizma buca, jakna žuta je na rese, od hladnoće sva se trese. Često pada, hlače čisti, presklisko je na toj pisti. Topli čaj na stazi pije, skijanje baš lako nije. Svi skijaši bodre Vandu, upornu i spretnu Pandu. Sve od sebe ona daje, da skijanje dulje traje. Nosi ruksak i 2 štapa. Trener pita gdje je kapa. Kaciga me guši, steže, pancerica nogu reže. Ski odijelo mi je tjesno i ne mogu lijevo desno. U plugu se svijam, klizim, zbog hupsera stalno šizim. Stisni zube i izdrži, s opremom je skijaš brži. Odlučno joj trener kaže, Vanda kimne da se slaže. Ne priliči jednoj Pandi, ali slalom paše Vandi. Utrke se bliži dan, pobjeda je njezin san. Starta Panda s vrha staze, skije njene jure gaze, a kroz maglu sivu gustu po crvenom skija spustu. Vandin nastup je pri kraju, gledatelji navijaju, brzo skija naglo koči, očale joj štite oči. Odvozila sjajno slalom, s pogreškicom samo malom. U ciljnu ravninu stiže, pobjedničku ruku diže. Diplomu u ruci ima i medalju zlatnu prima. Od bambusa kekse želi, treneru sa smiješkom veli. Skijašica sad je slavna, u društvu će biti glavna. Prijatelji svi će znati, trud i napor se isplati.